On je onaj koji nam daje okus dobra. On je onaj koji nas goni na pomirenje. On je onaj koji nas zove na solidarnost. On je onaj koji pokreće naše srce u iskustvu lijepoga i punoga puta nas i izvan nas toga savjetuje. Nema ni jednog čovjeka koji bi bilo kada nije bio zahvalan u svom životu. Duh mu je tada dao da odgovori u svome životu na božje darove vjerojatno se svim ljudima dijelimo iskustva da nam je u žalosti darovana utjeha koja nam dalje pomaže ili da se uzbunjenosti može otvoriti put kako bismo učinili sljedeći korak uvijek je to bilo i jest božji duh koji je djelovao i u nama i na nama U molitvi nam daje iskustvo u kojem smo svjesni da stojimo pred tajnom našega života, da pripadamo onome kojemu se molimo oče naš. To je duh koji nam posvjedočuje da smo u istinu djeca Božja. Kod svih netaknutih doticaja s tajnom duha svetoga u našem životu ide se zatim da Bog postaje djelotvoran sa svojom snagom, da nam daruje i obnavlja život, ozdravlja i uspravlja. On je veća snaga od svega onoga što prijeti životu i njegovom uspjehu i ljubavi i on spašava i pomiruje. Bog je vjeran onomu što je na početku stvorio po duhu. On želi da to živo i u njemu postigne dobri cilj. Sve pritiskujuće vijesti koje iz dana u dan stižu donas i opterećuju nas samo su jedna strana stvarnosti. Ljudi ne žive samo nemirno i nisu samo ispunjeni mržnjom jednim protiv drugih ili hladno prolaze jedan pokraj drugoga, nego je naš svijet ispunjen obostranim sudjelovanjem u traženju za pomirenjem, ispunjenje od djelatnih zahtjeva da se dijeli sa siromasima i ispunjen je milosrđem prema slabima i bolesnima. Božji duh je realan, pozitivna moć, u našoj povijesti i on nalazi ljude po kojima uvijek iznova može djelovati pomirenje, oslobođenje i obnova. Mi kršćani slavimo tu jasnu istinu kao puninu uskrsne tajne. Sjećamo se kako su ljudi tada iskusili Isusa kao mjesto na kojemu je Bog pokazao snagu svoga duha i ozdravljao bolesne, griješnike privodio na novi put – Okupljao ljude kao braću i sestre u jednu novu obitelj svoje djece. Na križu se činilo da je ugašen trag božjeg svjetla, ipak se nije proširila rezignancija s križa koja sve guši. Nakon nekog vremena očajavajuće žalosti učenike je iznenada ispunila nova snaga duha i nade. Samo Isusovo uskrsnuće ostaje nam povijesno neshvatljivo. Ono što se povijesno ne da proricati je promjena obeshrabrenih i prestrašanih učenika u ljude koji s neodoljivom punomoću daju svjedočanstvo o životu raspetoga. Uskrsli je ispunio njih duhom, očitovao im je svoj novi život u slavi kod oca i darovao im slutnju o tome koje obećanje je dao njima svim ljudima i čitavom stvorenju. Puca im pred očima da Bog ne želi smrt nego život. Grijeh koji se po riječima današnjeg svetog Ivana Pavla II. može nazvati i kulturom smrti, izgubio je svoju nadmoć jer je tu sin koji nas je ljubio i zbog nas trpio. Grijeh doduše ostaje osjetan i upravo moćan u svijetu ali pobjeda ne pripada njemu. Moćnija od grijeha je Božja ljubav i ona je izlivena u srca svih, koji vjeruju sinu, koji je očeva ljubav i oni dobivaju moć nad grijehom. Na duhove slavimo da je uskrsna pobjeda uskrsloga ušla u našu povijest u daru njegova duha. Gdje ljudi više ne vjeruju, oni ne mogu živjeti bez nade, da će biti dobro s njihovim životom. Za ljude je to teško da vlastitom punomoću tvrde kako je svjetlo jače od tame, da ljubav ima više snage nego hladnoća srca, da pomirenje može nadići mržnju. Na svetkovinu duhova ljudi su zahvaćeni od Boga i njegovom punomoću izlaze kao svjedoci i navješćuju što je on učinio, što od nas želi činiti, i što će on sve dovršiti. Duhovi su svetkovina koja je naložena od Boga i o njegovoj vjernosti nošena od svjedoka, kako se na mnogim mjestima danas kaže, pozitivnog mišljenja. Raspeti, koji je nosio sve negativnosti i trpio, šalje iz očeve snagu sa visine i oboružava s njom svjedoke koji oglašavaju njegovu novu blizinu i ljudima govore da oni smiju i trebaju zazvati iz tame svoga života i stupiti u prostor njegova ozdraviteljskog, obnoviteljskog, oslobađajućeg djelovanja po duhu. Nije samo služba tada i danas obeskrepljenja duhom svjedočanstva. O duhovskom okupljanju tada slušali smo. I pokažu im se kao neki ognjeni jezici, te siđe po jedan na svakoga od njih. To su bili ne samo apostoli i ne samo muškarci okupljeni, svaka i svaki od njih koji su zajedno čekali na dar uskrsloga dobili su dar i nalog da navještaju novi život raspetoga kao početak novog stvaranja. U njemu se dokazuje Božja vjernost kada su pobjeđeni grijeh i smrt. Sveti Ivan Pavao II upozoravao je da ulogu duha životvorca ne smijemo svoditi samo na unutarnje i duhovno područje milosti i u običnim društvenim prilikama kršćani kao svjedoci istinskog ljudskog dostojanstva čovjekova svojom poslušnošću duhu svetomu pridonose mnogostrukoj obnovi lica zemlje tako da surađuju sa svojom braćom u ostvarenju i općoj primjeni svega onoga što je dobro, plemenito i lijepo u suvremenoj naprednoj civilizaciji, kulturi, znanosti, tehnici i svim drugim područjima ljudske misli i djelatnosti. To čine kao učenici Krista koji sa svojim uskrsnućem postavljen za gospodina te snagom svetoga duha već djeluje u srcima ljudi. Nedjelja duhova spada među najstarije svetkovine crkve. Slavljenje je vrlo rano, a o tome dodatno svjedoče dva spomena u Svetom pismu, i to u dijelima apostolskima, 20. poglavlje, 16. redak i u prvoj poslanici Svetog Pavla Apostola Korinčanima, 16. poglavlje, 8. redak nadomješta židovski blagdan Pentakosta koji se slavio 50 dana nakon pashe i koji se slavio sklapanjem starog zavjeta na brdu Sinaj. Primite duha svetoga, poručuje nam gospodin. Duh sveti jest Boži mir koji raskrinkava naš nemir, bezgrešnost koja rastače našu grešnost, gorljivost koja liječi našu mlakost, kršćani slave, duhove 50. dana nakon uskrsa, to znači da su i duhovi pomična svetkovina koja se mijenja svake godine i ovisi o danu kada se slavi uskrs. Ovom svetkovinom, kako smo već i rekli, završava uskrsno vrijeme. Silaskom duha svetoga označen je svećani početak crkve jer su na taj dan prema dijelima apostolskim apostoli ispunjeni duhom svetim počeli govoriti drugim jezicima. Svi narodi koji su prisutni u crkvi kulturno-jezičnoj različitosti slušaju istu poruku Krista i ispovjedaju istu vjeru. Hvala ti gospodine za sve što sam danas primio od tebe. Hvala za sve dobro što si mi danas iskazao, za kušnje kroz koje si me provlačio. Hvala ti za pomoć koju si mi pri radu i u životu pružao u ruke tvoje gospodine predajem duh svoj ti si me otkupio gospodine bože vjerni tebi prikazujem svaki budući trenutak mog života molim te da nadamnom bdiješ da me štitiš braniš i čuvaš stoga se stavljam u tvoje presveto srce i pod plašt svetog josipa i majke marije da me oni zagovaraju i bdiju nadamnom. Tvoji sveti anđeli neka budu uzame i neka me čuvaju, i tvoj blagoslov neka bude nadamno. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova.